U večerašnjem dnevniku donosimo. U prostoru klinike za internu medicinu KBC-a Rijeka prezentiran je najmoderniji 1,2 milijuna kuna vrijedan endomikroskopski uređaj koji omogućava povećanje endoskopske slike do mikroskopske razine, što je značajna novost u ranom otkrivanju zloćudnih bolesti. Opatijski gradonačelnik Ivo Dujmić i rukovoditelj Centra za certificiranje halal kvalitete Aldin Dugonjić potpisali su danas sporazum o suradnji i organizaciji World Halal Day-a, koji će se u Opatiji održati od 2. do 4. studenoga. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati pretežno oblačno uz slabu kišu. Temperature zraka kretat će se uvečer do 13, tijekom noći do najviše 11 stupnjeva. Srijeda u prvom dijelu dana i dalje uz slabu kišu i temperaturu zraka od 9 do 10 stupnjeva. Uvečer promjenjivo, a tijekom noći vedro. U prostoru klinike za internu medicinu KBC-a Rijeka prezentiran je najmoderniji 1,2 milijuna kuna vrijedan endomikroskopski uređaj koji omogućava povećanje endoskopske slike do mikroskopske razine, što je značajna novost u ranom otkrivanju zloćudnih bolesti. Radi se o zajedničkoj inicijativi Kliničkog bolničkog centra i Medicinskog fakulteta sa idejom da eto u kliničkom centru počnemo raditi nešto što do sada nismo radili, znači nova metoda u potpunosti u korak sa vremenom. Radi se o endomikroskopskom uređaju, dakle endoskopskoj mikroskopiji koja ima mogućnost dijagnosticirati vrlo rane promjene na mikroskopskoj razini. No koja je osnovna svrha novog endomikroskopskog uređaja? Kao što znate, mi načelno kada želimo uzeti uzorak tkiva, uzimamo biopsijski uzorak i nakon toga šaljemo ga na analizu. Ovaj uređaj ima mogućnost uvećanja endoskopske slike do razine mikroskopske slike bez potrebe uzimanja biopsije. Znači, jednostavno povećanje na razinu mikroskopa. Mi na neki način kroz naš endoskop, tim specijalnim, kažu najmanjim mikroskopom na svijetu, dolazimo do tkiva i uvećavamo sliku. Osnovno je što je to real time, znači u realnom vremenu, u tom trenutku, dakle, mi možemo, ne uzimamo jedan uzorak, nego na neki način kružimo oko tog uzorka i možemo analizirati tkivo. Riječ je o zajedničkom projektu KBC-a Rijeka i Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci. Ja bih rekao da je to projekt više klinika kliničkog bolničkog centra. Ovo je pretraga koja, eto, danas i radim u endoskopskom laboratoriju interne klinike. Međutim, uređaj će koristiti čitava bolnica. To je uređaj koji će koristiti se kako u području gastroenterologije, tako u području pulmologije, u području urologije, u području otorinolaringologije, ginekologije. Znači, svugdje gdje određenim endoskopskim uređajima možemo doći do sluznice i tu sliku koju vidimo endoskopom uvećati do ovih, rekao sam, vrlo velikih razmjera, znači sliku uvećati do mikroskopske slike, znači negdje 1000 puta. Nabavkom tog novog uređaja Medicinski fakultet Sveučilišta u Rijeci omogućio je riječkim liječnicima i znanstvenicima praćenje najnovih trendova u zdravstvenoj dijagnostici. Naš današnji trenutak je takav da izrazito značajan napredak u znanosti i tehnologiji zapravo od nas zahtijeva nešto što će omogućiti dodatni angažman kako bismo tu tehnologiju na znanstvenoj, ali i na onoj što je još važnije i na stručnoj razini, dakle u kliničkom radu sa bolesnicima, upotrebljavali. I upravo s tim ciljem da potaknemo suradnju sa našom nastavnom bazom, odlučili smo se na razini uprave fakulteta krenuti u ovaj zajednički projekt, gdje naravno uređaj je iznimno vrijedan, to je uređaj koji zajedno sa PDV-om iznosi preko 1.300.000 kuna, što nije zanemariv novac, ali mislim da je ono što se ne može iskazati novcem,
to je dobrobit i za naše bolesnike prije svega, a sa druge strane za naše mlade kolege koji će temeljem novih iskustava imati prilike i znanstveno i stručno se usavršavati i u konačnici prenositi znanja budućim generacijama svojih budućih kolega. Opatijski gradonačelnik Ivo Dujmić i rukovoditelj Centra za certificiranje halal kvalitete Aldin Dugonjić potpisali su danas sporazum o suradnji i organizaciji World Halal Day-a, koji će se u Opatiji održati od 2. do 4. studenoga. To je za nas iznimno važno, pogotovo što se on održava od 2. do 4. studenog, znači u podsezoni, i to je još jedan doprinos gradu koji podržava kongrese. Koliko je taj kongres važan, govori sam po sebi, jer će biti promovirano halal tržište, pričat će se o turizmu, o hrani i o bankarstvu. Eto, to je bio i razlog zbog čega grad i turistička zajednica grad Opatije daje apsolutno punu podršku organizatorima ovog kongresa. Rukovoditelj Centra za certificiranje halal kvalitete zahvalio je gradu Opatije i turističkoj zajednici grada Opatije jer su prepoznali važnost organizacije po prvi puta tako velikog i značajnog kongresa u Opatiji, koji je jedna od manifestacija kojima se obilježava 100 godina službenog priznanja islama u Republici Hrvatskoj. Svjetski halal dan, kako što ste već čuli, koji će se držati od 2. do 4. 11. je međunarodni event čiju licencu ima Singapur i kolege dakle iz Singapura zajedno sa nama organizaciju kompletno dovode u grad Opatiju. 3 dana će dakle biti posvećena kongresu, izložbenom dijelu gdje će se govoriti upravo o halal tržištima. Za vašu informaciju, halal tržište prošle godine se procijenilo na 1,8 trilijuna američkih dolara u koje je dakle ulazila kompletna prehrambena industrija, prerađivačka industrija, turizam, islamske financije i bankarstvo. Dakle, govorit ćemo o perspektivama halal tržišta, onoga što je u Republici Hrvatskoj napravljeno, što bi se trebalo još napraviti. Govorit ćemo o halal turističkom tržištu, koje se prošle godine procijenilo na 140 milijardi američkih dolara i po prvi puta u Hrvatskoj ćemo govoriti o potencijalima islamskog financija i bankarstva. No koji je glavni cilj kongresa World Halal Day, koji će se tijekom studenoga održati u Opatiji? Cilj kongresa je, osim proslave 100 godišnjice, dakle da privučemo kompletnu svjetsku halal industriju u Republiku Hrvatsku, da svjedoče njenim ljepotama, potencijalima, da se sklope naravno određeni poslovi kako u prerađivačkoj industriji, tako i u turizmu, ali svakako da nastavimo privući nove investitore i novi svježi kapital u Republiku Hrvatsku. Stoga, gradonačelnice, zahvaljujemo na vašoj potpori. Grad Opatija je odabran iz više razloga za održavanje ovakvog jednog kongresa, a svakako je odabran jer je grad Opatija kolijevka hrvatskog turizma, 170 godina turizma je prisutno ovdje i nama predstavlja zadovoljstvo s obzirom na svu infrastrukturu koja je ovdje prisutna. Vaše organizacijske mogućnosti će svakako zadovoljiti potrebe održavanja jednog ovako velikog kongresa. Grad Umag ušao je u 2016. godinu kao nikada dosad. Uprava gradi budućnost i ispisuje povijest grada sa velikim investicijama koje su u tijeku. Ulaganjem oko 150 milijuna kuna u 12 strateških projekata, Umag se ubrzano razvija i raste, te će nakon dovršetka radova u mnogo čemu biti grad primjer, na korist svih svojih građana. Na popisu najznačajnijih 12 projekata našao se i onaj gradnje područne škole i vrtića u Petroviji. E, ova škola ovdje što vidite, od mene desno, tu je praktički škola u završnoj fazi radova. Ove godine, znači 2016. očekuje se i useljenje u jednu školu. Opet uz, napominjem, potporu grada Umaga, što su stvarno dali sve od sebe da bi to dokrajčili tu školu do kraja. Biće škola sa normalno gdje će imati jasličku grupu, vrtičku grupu i normalno 30-ak đaka od 1. do 4. razreda. To je za nas jedna velika stvar jer želimo zadržati jednu lokalnu tradiciju ovdje u mjestu Petrovija koja se pamti od davnine. Investitor je grad Umag. Kad se područne škole ne ruše nego se grade, to je zaista jedna fešta, a Petrovija je, ja mislim, rijetko naselje u Republici Hrvatskoj, jedino sigurno u Istri, koje gradi područnu osnovnu školu i područni vrtić koji je upravo iza nas i nadam se da ćemo negdje
1.9. svečano otvoriti, gdje će školu i vrtić, gdje ćemo svi zajedno proslaviti tu, rekao bih, za Petroviju zaista veliku i značajnu feštu. Kao i vrtić u Komuneli, i ovaj je objekt dijelom sufinanciran od strane Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, a ukupna vrijednost investicije je oko 7 milijuna kuna. Karneval je okupio oko 500 djece iz cijele Istre, no najviše ih je bilo iz dječjih vrtića i osnovnih škola Pazinštine. I to Lupoglava, Karojbe, Gračišća, Tinjana, Motovuna, Pazinskih Novaki, Pazina, Žminja, Gologorice, Cerovlja, ali i iz Poreča i Pule, te gostiju iz Petrinje i Siska. Središnji događaj dječjeg karnevala prošle subote bilo je predstavljanje svih maškaranih grupa uz ples i glazbu u velikom šatoru. Bilo je tu svega, od Indijanaca, Afrikanaca, slikara, žaba, pa do anđela. Ove posljednje smo upitali zašto baš anđeli. Jer su oni dobri i nikad ne lažu i ne spoštivaju. Dakle, ti si uvijek dobra i nikad ne lažeš? Da. I slušaš i mamu, i tatu, i sinu. Da. A koji ste vi razred? Ja sam drugi razred. 10.000 vrsta ih ima. Zbog prilici su. To je, kako se reče, reolica. I zarazne su. Dječji karneval samo je jedan dio od velikog maškaranog slavlja u Cerovlju, koje se nastavilo i dan poslije, u nedjelju, i koje će veliko finale imati sutra u 18 sati. Organizatori svih tamošnjih karnevalskih događanja su Pusni odbor i Sportska udruga općine Cerovlje, a pokrovitelj sama općina Cerovlje, čiji načelnik nikad ne propušta okupljanja pod maskama. Općini je čast i zadovoljstvo biti pokrovitelj. Vidite da ovaj narod tu živi za mačkare, da ove mame, ove none već pripremaju pa forši mjesec dana dva maske, da se trude, i za sve one koji su i mali dio sebe i najmanji da uložili da se organizira i ovaj dječji karneval i zapravo i sve ove mačkarane fešte ovih zadnjih mjesec dana, zaključno sa sutra, od srca im hvala. Dogod je takve volje, općini će biti naravno čast i zadovoljstvo pokriva takvu manifestaciju. Završna svečanost karnevalskih zbivanja u Cerovlju odigrat će se sutra spaljivanjem pusta, koji će za sve grijehe i svo zlo u protekloj godini platiti, kako smo već rekli, točno u 18 sati. Petoro novih igrača i pomoćni trener nogometnog kluba Istre 1961 predstavljeno je danas na službenoj konferenciji za medije održanoj u pres centru NK Istre 1961. Prvi se je predstavio pomoćni trener Alen Šušnić, koji je u Istru stigao iz škole nogometa Lokomotiva. Među petoricom odabranih igrača je Šime Gržan, koji je ugovor s Istrom potpisao na 2,5 godine. A moje očekivanja su da što prije se primahnemo sredini tablice. Rodom iz Livna u Pulu je stigao Ivica, igrač drugoligaške momčadi Dragovoljca. Vrlo sam zadovoljan trenerom i principom na kojim radimo. Puno radimo na taktici i kondicijskoj pripremi, tako da to će biti sve dobro. 21-godišnji Zagrepčanin Dominik prvi dio sezone odradio je za Osijek, a momčadi Istre priključio se na pripremama. Sve mi je normalno. Prošao sam i nove prilagodbe i rastanke i sve normalno podnosim. Igrači su maksimalno motivirani za svaki trening i svi se bore za svoju poziciju, kazao je 27-godišnji Marko Trojak, koji je za Istru jučer potpisao ugovor na pola godine. Konkurencija na mojoj poziciji je dobra, tu su Mišić i Pavlović koji su stvarno dobri igrači. Ali mislim da je to dobro za svu trojicu, da jedan drug tjeramo i guramo da što bolje radimo na treninzima i da pa će biti na treneru da odluči ko je u datom trenutku u najboljoj formi i ko može najviše dati za ekipu.
i dok se na terenu vodi borba za ulazak među prvih 11, u slačionici si svi međusobno pomažu, istaknuo je Brazilac koji je na posudbu stigao iz talijanskog Kijeva. Klima kada sam arrivato, trovate dei ragazzi bravissimi. Čim sam stigao, upoznao sam odlične dečke ovdje u klubu koji mi pomažu u komunikaciji s obzirom da ne govorim ni hrvatski ni engleski jezik. Zaključna riječ pripala je treneru Andreju Panadiću, koji je vrlo zadovoljan odrađenim pripremama koje su članovi pulskog prvoligaša odradili u Rovinju i Umagu. S današnjim treningom započeli su pripreme za prvu utakmicu drugog dijela sezone, koja ih očekuje 13. veljače u Osijeku protiv istoimenog kluba. A kako će postaviti momčad, trener će otkriti na konferenciji u četvrtak. Evo nekoliko riječi i o vremenu. Na Kvarneru i danas prevladava pretežno oblačno vrijeme. U 13 sati temperature zraka iznosile su u Rijeci 12, Rabu 13, Malinskoj i Senju 14, Mali Lošinj 15 stupnjeva Celzijusa. Tlak zraka 1014,7 hektopaskala, vlažnost 81%. Puše slab sjeverozapadni vjetar. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati pretežno oblačno uz slabu kišu. Temperature zraka kretat će se uvečer do 13, tijekom noći do najviše 11 stupnjeva. Srijeda u prvom dijelu dana i dalje uz slabu kišu i temperaturu zraka 9 do 10 stupnjeva. Uvečer promjenjivo, a tijekom noći vedro. Večernja i noćna temperatura zraka biti će identična dnevnim vrijednostima. Puhat će slab jugozapadni vjetar. I četvrtak će započeti vedro, od jutarnjih 5 do najviših dnevnih 11 stupnjeva. Uvečer i tijekom noći padat će jaka kiša. Puhat će i slab do umjeren jugoistočni vjetar.